Pobožnost 13 utoraka pred Blagdan Svetog Ante i ove godine pratite u crkvi Svetog Frane u Šibeniku. Od 19. ožujka do 11. lipnja svaki utorak svete mise slave i propovjedaju najistaknutiji svećenici i redovnici koji djeluju u Šibenskoj biskupiji. Sat vremena prije svete mise prigoda je za ispovjed i pobožnost Svetom Anti. Častite autentične relikvije sveca iz Padove. Sveti Ante, moli za nas.